Hrvatska malo nogometna reprezentacija vratila se s glavne runde kvalifikacija za plasman na Europsko prvenstvo početkom iduće godine u Sloveniji. Po slijetanju iz Ukrajine u Zagrebačku zračnu luku, lica naše momčadi bila su ozbiljna, kao i situacija u kojoj se nalazimo. Nismo naime uspjeli osvojiti prvo mjesto u svojoj skupini C. U posljednjoj ključnoj utakmici naše je svladao domaćin s 2-1 i tako se izravno plasirao, dok nama preostaje da kroz dodatne kvalifikacije pokušamo dohvatiti nastup na Euru. Prvi minimalni cilj ispunjen, to je bilo da minimalno osiguramo dodatne kvalifikacije. Nažalost, u ovoj jučerašnjoj utakmici nismo uspjeli protiv domaćina se direktno plasirati. Što se tiče samog turnira, prva i druga utakmica, posebno drugo poluvrijeme, prve i druga su bili odlični. U ovoj trećoj nismo bili pravi. Čak mogu reći da nije mene boli toliko što nismo direktno išli, jer smo znali da je Ukrajina bolje rangirana, da je domaćin, da je odlična ekipa, ali mislim da jučer nismo dali svoj maksimum i zato ostaje jedan mali žal. Međutim, evo, nadam se da ćemo u dodatnim kvalifikacijama kogod bude osigurati plasman na Europsko prvenstvo Slovenije. Osim izbornika, svoj osvrt na kvalifikacijski turnir u Ukrajini dali su nam i naši reprezentativci. Nažalost, nismo uspjeli svom naumu biti prvi u skupini. Izgubili smo utakmicu 3 minute prije kraja, prelili pogodak, nažalost. Tako da, stvarno smo malo tužni, bili smo jako blizu tog uspjeha, međutim, morat ćemo ići kroz baraž. Mislim da je sasvim svejedno ko će biti u baražu, svjesni smo svoje snage i eto, nadam se da ćemo se plasirati na Europsko prvenstvo. Što se tiče samih kvalifikacija, mislim da ipak možemo biti zadovoljni. Pobijediti u Ukrajinu, u Ukrajini nije lako, mi smo imali jučer i pozitivan rezultat do kraja utakmice i na kraju nas je koštao taj gol 3 minute prije kraja. I no kažem, ništa nije strašno, idemo u dodatne kvalifikacije, pokazali smo već prije da kroz dodatne kvalifikacije možemo ići na Euro i nadam se da će biti tako i sada i uvjeren sam u to. Što se tiče dodatnih kvalifikacija, pa možda bi poželio Francusku ili Gruziju, no mislim da smo svi ekipa koji su u dodatnim kvalifikacijama ipak malo bolji. Kao prvo mislim da smo ostvarili neki primaran cilj, a to je bilo minimalno drugo mjesto i odlazak u dodatne kvalifikacije. Naravno da smo se nadali i da možda možemo biti prvi i da ostvarimo direktan plasman na Euro, ali eto, nismo uspjeli. Sada čekamo mogućeg protivnika u dodatnim kvalifikacijama. Iskreno nismo previše još ni razmišljali o tome koga bi voljeli izvući, ali vjerujem da koga god izvučemo da imamo dobre šanse za prolazak na Euro. Mislim da smo kompletan taj pripremni ciklus i kvalifikaciju odradili jako dobro. Imali smo samo jedan poraz u 15 utakmica. Međutim, je došao u najgore moguće vrijeme u toj odlučujućoj utakmici, gdje mislim da smo također mogli izvući puno bolji rezultat. U trenucima kad smo zapravo najbolje igrali, smo primili taj gol za 2-1 i kasnije se bilo jako teško vratiti u utakmicu. A u baražu priželjkujemo svih osim Srba. Mislim da smo jedina ekipa koja nas može izbaciti s Europskog prvenstva. To bi bilo egal utakmice, budući imaju oni jako kvalitetnu ekipu, dok protiv svih drugih protivnika mislim kako smo mi favoriti. Zasluženo, Ukrajina ide direktno, mi idemo u dodatne kvalifikacije i to je to. I u dodatnim kvalifikacijama koga želimo? A koga želim? Pa najprije, ne znam, Finsku. Htio bi izbjeći, na primjer, tu Srbiju bih htio izbjeći i mislim da bi htjeli izbjeći, po meni, ajmo reći, ta Gruzija. Mi, ne znam, nismo igrali ništa protiv njih, ali gledao sam nekakve sažetke utakmice gdje su stvarno ok i po rezultatima se vidi da su jako dobra momčad. Naš posljednji sugovornik, Grcić, na dan intervjua imao je rođendan i suigrači su mu za davanje izjave zapjevali prigodnu Happy Birthday. Evo. Njihovo raspoloženje budi optimizam za naknadni plasman na EP nakon baraža, u kojemu su još Gruzija, Mađarska, Rumunjska, Srbija, Češka i Francuska, te Poljska kao najbolja treće plasirana reprezentacija. Suparnika u doigravanju znaćemo nakon ždrijeba u srpnju. Sretno, dečke!